Zdaj je 18:05 minuta, predpostavljam, da je ovo večernja molitva. Je bilo sveščenika, odnosno popa, tako da vjerojatno je to samo nešto tako samo inicijativno. I mi idemo dalje. Inače, netko je rekao da je ovdje vezano za standard u ovoj zemlji, mislim da je vrlo slično kao i u Hrvatskoj. Ne mogu, mislim da ovdje politika isto tako ne štima kao i u Hrvatskoj i ne mogu puštiti oni jako puno toga. Mogu, definitivno imaju puno bolju hranu i uvjete. Što se tiče eto, osnovne životne uvjete, znači hranu si mogu priuštiti, ribe, meso, imaju izobilju doista riba, ko što smo snimili njihove ribarnice. Međutim, po samim fasadama se vidi da nemaju baš oni puno mogućnosti tu za uljepšavanje i tako. Oni koji se bave turizmom, kao što je recimo naša gazdarica gdje mi stanujemo, mogu se priuštiti, oni puno i ulažu u to, kao što eto, ulaže, ponovit ću, naša gazdarica, jer se vidi da žena stvarno kupuje, stalno ima, nama posteljinu mijenja svaki drugi dan. Čisti, kupatila ima, sve je stvarno, ja mislim da ne može biti bolje nego što je, ufarbano, svježe i tako. Ali ona se bavi eto s turizmom, ima kuću od, koliko ima, 4 sobe na katu gdje smo mi. I sad, 2 kupatila. I sad vi si smislite da recimo mi smo 7 noćenja, 280 eura. I neka ima puno, a imaju dosta gostiju, sad je 4. mjesec, dakle može se dosta zaraditi. Ne znam kolika je stvar vezano za poreze i doprinose ovdje, razno razne i davanja koja imaju. Ali znam da recimo mjesečni najam nekog apartmana ovdje, znači kad bi čovjek htio živjeti ovdje pa se unajmi stan na mjesec dana, može ga unajmiti za oko 300 eura. Plaća im se kreće oko, čini mi se, 1000 do 1500. Možda pričam gluposti, ali evo, takvu informaciju imam. Sad nije provjerena, znači nije sigurno. Eto, znam da je puno Portugalaca otišlo odavdje, trbuhom za kruhom, što bi se reklo. I još smo jednu stvar interesantno primijetili, to je da, što se i vidi na tržnici ili u dućanima, rade ljudi u srednjim godinama. Nema puno mladih ljudi ovdje. I djeca također ima malo, da nismo vidjeli baš puno da ih voze u kolicima ili općenito male djece. Eto, toliko o standardu ovdje. Portugal nije velika zemlja, pa ne znam. Nije ni Hrvatska, pa eto. Dobro, definitivno hrane imaju koliko god možete zamisliti. Toliko o tome. Lijep pozdrav do sljedećeg videoklipa. Bye, bye. Evo ga. Po cijelom gradu, svako malo.